Šta su naše fiksni troškovi? To su troškovi koji mjesečno nas čekaju. Redovno ili od banke ili mi u cash platimo te troškove. Svaki mjesec su isti. To može biti, na primjer, inače, ako imamo mi račun na banku, to je naknade njihov za vođenje račun. To može biti televizija, naravno i smeće. Možda neko od vas ima neki hipotek, onda banka ili ko je vam dao hipoteku ili ko vam dao kredit, otplata kredite također. Znači, on očekiva od vas svaki mjesec vjerovatno isti iznos da vratite. Može biti to užina u školi, također neki drugi usluge banke, može biti internet koje platite mjesečno, može biti i džeparac za djece. A naravno nisu uvijek isti. Znači svaki od vas zna otprilike koje troškove svaki mjesec vas čekaju.